Malo će, ali pol sata, možda će do sat. Puno je, aj Bog. Otvorio ova vrata. Da.
Plati pa ćeš biti na snimci. Nema džabe niko stare babe. Jel u redu? Ne boj se, već sam vas ugurao. Tako kad osvojite medalju, morate moraš čekat. Da, to vam je kriv kad ne mislite. Prvi set sam propustio i to ne smije. Ja predlažem, ej, Igore, Igore, nek Marice napiše zadaće. Ja predlažem da tata napiše zadaće, da budu trebali. Može. Thank you.
Ko ja? Ovdje. Jesam. Dobro. A nisam zadovoljan s Bertićem. S kim? Bertom. A, Bertom. Ma jebote, 3-0 me opet po... Prvi set sam propustio. To mi je sjebao. Vodio i onda... Bravo, idemo!
kad je Sisko, a? Ne, nisam mogao ništa. Od onoga, a? Sisko od onoga. Sama se vratila nazad, a nije on dio. Nije tvoj poen. Nije tvoj poen, ako nisi dirao, nije tvoj. Njegov poen, jel nisi dirao lopti? Da. Bez diranja loptice, njegov poen. Thank you.
finale.
10 si full.
napraviti puno veći, puno ljepši turnir na velikom dvoranu u Dvoru, gdje će biti uzak, gdje će biti cijelodnevno druženje i pogledat ćemo se što se tiče organizacije maksimum. Ja vam još jednom čestitam, hvala vam, nosite ti Modrića, čestitam. Do 50 godina, treće mjesto, Vive. Nećem staviti u vrata, da bude grišat, čestitam, svaka ćemo. Neću vam staviti u vrata, nije grišat. A i vi stavite u vrata. Idemo. Svaka ćemo staviti. Hvala, to biću treći put. Ti stani s jedne strane. Ajde, daj, uđe. Čekaj, moram staviti ovo. Hvala. I prvo mjesto, Tomić Šulina. Parova preko 50, treće mjesto Krahić, Draškić. Dobro. I Knežević, Pilić. Drugo mjesto, Tomić, Kajčić. Drugo mjesto, Petrović, Čutok. U konkurenciji pojedinačno 50 i više godina, treće mjesto Tomić i Čutok. Tata, u konkurenciji do 40 godina
treće mjesto Biber Domagoj i Čanić. Domagoj. Drugo mjesto, Matešić. Dobit će kad dođe kuće. Drugo mjesto, Đuro Miškić. E, sad vas ja molim da stavite za jedan stol. Pa već drugo mjesto već je dobro. Zajedno, svi za čikamo da imamo jednu. Evo, koji. Čestitam preživljenja. Darija, gdje sad izvadi ga, da. Ono sam te slikao, ovaj, ali da se vidiš na filmu, to, tako. Da se zna šta se osjeća. Šta si? Šta se osjeća, ja se veli. Prvi sam u svoje pekar osjeća. Bravo. Onda drugi. Čestitam. Hvala, hvala.